gospodin Capak će vam dati detaljnije informaciju vezano za tu epidemiološku sliku, a ja ću vas izvijestiti o najkraćim crtama o onim bitnim smjernicama, odnosno pozivima koje upućujemo ovdje iz Ministarstva hrvatskih branitelja nakon održanog savjeta. Da ostanu svojim općinama, gradovima, županijama i da na prikladan način, dostojanstveno, zapale svijeće i pomole se za žrtve Domovinskog rata, posebno u srcima za žrtve Vukovara i Škabrnje. Neće podržavati organizirani prijevoz. U gradu Vukovaru i okolici neće biti organiziranog smještaja, niti organizirane prehrane. Još jednom pozivam sve na odgovornost da zaista najozbiljnije shvatimo ove okolnosti u kojima živimo. Pronađimo u sebi, u svojim srcima, način kako iskazati poštovanje, zahvalu i pijetet svim žrtvama Domovinskog rata, poglavito ove dane studenog, dane sjećanja. Sile snage ove epidemije i pandemije su nam loši. Jedina dobra vijest je da nam raste broj osoba koje se žele cijepiti i u zadnjih 10 dana i s nama u dan bilježimo sve veći broj ljudi koji primaju prvu dozu i sve veći broj ljudi koji se odlučuju na docijep, odnosno na primanje treće doze. Uvjeti će biti puno slični onima kao i prošle godine, sadržajno jednako tako nijansama zapravo različitih programa od onoga što smo učili već imati godinama,